vrijednost, apsolutno je vrijednost, zahtjeva velika financijska sredstva. Ja evo moram reći da smo sad u pripremi projekata za povlačenje sredstava iz Europske unije. Mi nismo nadležno ministarstvo, ali smo uključeni u horizontalno i u strukturni, i u socijalni, i u obrazovni, i u ruralni razvoj. Nastojat ćemo pripremiti bar one strateške projekte. Malo je to teško, zato što je pitanje vlasništva, pitanje tko će biti nositelj. Pokušali smo dvorce, kurije, utvrde, kako, na koji način. Mislim, tu nam arhitekti, arhitektonska struka jako trebaju, ali moramo iznaći i reći što je to od nacionalnog interesa. I to nam je važno. Dakle, sa Ministarstvom kulture, sa Ministarstvom prostornog, vidjeti što bi to u prvim godinama mogli pripremiti. Mi smo radili analizu, odnosno prikupljali smo podatke sa terena i mi i regionalni razvoj i mnoga druga ministarstva i utvrdili da od pristiglih 2000 projekata nemamo 10 spremnih. Nema građevinskih dozvola. Ne zna se tko će financirati tu pripremnu fazu. Mi imamo otvorene natječaje 3 godine i sad ćemo imati jer smo prikupili sredstva od kampova, od koncesije kampova, imat ćemo prilično sredstava za pripremu projekata. Međutim, nama sa terena dolaze staze i stazice. Nama ne dolaze to vama dolazi ključni... uglavnom iz lokalnih samouprava. Nama dolazi iz lokalnih samouprava. Naš cilj je i ono na čemu sada radimo jeste da pokušamo pripremiti bar 5 nacionalnih projekata. Jesu to tvrđe, jesu to nekoliko dvora, je li to zdravstveni dio turizma, ono što je u državnom vlasništvu, ono što mi možemo, oko čega možemo okupiti sve drugo. Dakle, kad se nešto stvori, neki resurs, onda je lako sa tim malim poduzetnicima, oni se na to kače. Kad imate nešto od atrakcija, što ćete, ja ću na kraju naše sesije pokušati pokazati što smo ovih 10 godina radili oko tih atrakcija, kako smo pokušali stvoriti destinacije. Gospođo Vesna, evo, vratit ćemo se ovoj temi još kasnije. Ja bih imala jedno pitanje za kolegu Benfesta, koji, nažalost, evo, nikako da stignemo razgovarati. Osjećat će se sigurno diskriminiranim u ovom ženskom društvu. Ovako, kolega Benfest je... Promatram ga cijelo vrijeme i onda primjećujem kako mu je lagano dosadno. Bila je jučer naporna noć. Ovako, kolega Benfest je predsjednik odbora za natječaje. Nama u Hrvatskoj natječaji su užasno bitni. To je jedna praksa na kojoj nama zavide svi kolege kojima mi objasnimo kako to kod nas funkcionira i kažemo cirka koliko natječaja imamo godišnje. Uglavnom, moje iskustvo je da svi ostanu dosta impresionirani i kažu da to je nešto fantastično, ne? Jer naravno i u drugim susjednim, znači evropskim zemljama, postoje natječaji, no oni su puno kompliciraniji, koliko sam ja uspjela shvatiti ovo, mi smo sudjelovali na jednom ili dva, ali to je užasno je bilo teško i komplicirano. Natječaje su ovdje u arhitektonskim politikama jedan od ključnih područja kroz koje se može afirmirati arhitektura. Što ti misliš, već je sad godinu dana ili više? Godinu. Možeš nam reći cirka, znači koliko je natječaja bilo u proteklih godinu dana i što ti misliš o tome? Jesu li stvarno ti natječaji uspjeli afirmirati arhitekturu? Da li su, uglavnom, općenito neki tvoj dojam, pa ću... Pa bilo je, po mojoj ovakoj procjeni, između 20 i 25 natječaja u zadnjih godinu dana.
To je nama, da tako kažem, neka tradicija, kao što si ti rekla. Mi pokušavamo sad, ne pokušavamo, nek donosimo novi pravilnik o natječajima koji bi željeli da uđe i u zakon, da to zakonski, da tako kažem, organiziramo. Mislim da je novi pravilnik bitan iskorak prema starom pravilniku, da smo neke greške koje smo primijetili popravili i to. I mislim, nisu možda natječaj, ima, svi znamo arhitekti da u natječajima ima i stvari koje baš nisu idealne. Neki put program, neki put žiri, neki put ovo. Ali to je koji demokracija. Nije idealna, ali je vjerojatno najbolji način koji smo momentalno do sada izmislili. Nemamo boljeg. Boljeg nemamo. Što po tebi su neke stvari koje bi se, recimo, u današnjoj praksi trebale ispraviti što se tiče same procedure na organizacije provođenja natječaja, to. I druga stvar, da li ti vidiš neki način na koji se može uopće regulirati odnos, recimo, sa javnom nabavom? Pa to se usklađuje, sad se novi pravilnik se baš usklađuje s javnom nabavom, jer tu imamo u biti velikih problema, jer danas, nažalost, ja ne znam ko osim tog centralnog ureda za javnu nabavu može reći da je to i to pravilo. Mi imamo slučaj od općine do općine, od grada do grada, da svako na svoj način tumači javnu nabavu kod raspisa natječaja, i to je uvijek usklađivanje da se prilagodi s javnom nabavom. Jedni tvrde da je ovako, drugi onako, i evo, novi pravilnik će ići da ga potvrdi taj centralni državni ured za javnu nabavu, da kaže da je pravilnik u skladu sa javnom nabavom, da više nemamo problema da nam razne organizacije tvrde da nije, da je javna nabava ovo, pa je javna nabava ono. Dakle, da naš arhitektonski natječaj ima neku formu podzakona, ne znam kako bi to nazvao. Jučer na večer smo imali priliku otvoriti ovu sjajnu izložbu nagrađene hrvatske arhitekture. Koliko među njima je bilo zgrada, objekata koje su dobivene, znači... Pa ja mislim jedno 80% minimum. Koliko? U svakom slučaju iznad 60%, moje saznanje ovak je 80%. A međutim, evo, to je sad prilika, pošto je kolegica o turizmu govorila, recimo, nemamo tu sliku, mi volimo te lijepe slike. Ja sam, recimo, hotel Solari snimio pred godinu dana dok je još bilo u redu. Pa svako ko ima pametan telefon da može otići na internet, neku kuca hotel Andrija Solaris, pa da vidi kako je novi vlasnik hotela, šta je napravio jednog remek dijela hrvatske arhitekture. Napravio je nešto što nema ni u Las Vegasu, ja mislim, ono. Jednu kombinaciju cirkusa Moira Orfe i Disneylanda i ne znam čeg bi to nazvao. I kako to spriječiti? Istina je da počeš od mojih roditelja koji nisu arhitekti. Prosječan... Postoji metodologija kako spriječiti užase u prostoru. Dakle, već sadašnjim zakonom povjerenstvima za ocjenu arhitektonske uspješnosti se barem najgore smeće od arhitekture može na neki način zaustaviti. Dakle, ja znam da to nije moguće u potpunosti profiltrirati, ali nije nama intencija zapravo da imamo samo vrhunsku arhitekturu. Nama je intencija da prosjek arhitekture se podigne. Znači, prvo da nam na naše tržište, zajedno sa i stranim arhitektima koji dolaze na naše tržište, da se ne sroza razina postojeće arhitekture, a da prosječna razina arhitekture se zapravo digne na taj način. Eto. I ova povjerenstva zaista mogu na neki način taj najgori dio arhitekture koja dolazi ipak zaustaviti i korigirati. Naravno, ovako, ono o čemu ja često razmišljam, znači, Hrvoje je jučer na samom uvodu jako lijepo opisao ovo duševno stanje
u kojem se nalaze danas većina kolega. Ja imam dojem da u posljednjih godinu dana da skoro svi su poprilično se izmorili i postali smo dosta osjetljivi. Sada, ono što mene interesira, mislim, u ovoj situaciji koja se meni kad mi se čini apsurdna, jer arhitektura je na neki način postala jednaka luksuznoj robi, ne? Mislim, tretira se danas kao nešto više i sa krizom kao da na neki način i ponestaje i volje i sredstava, ne? Ono što mene jako interesira, imamo sada komisiju za praćenje implementacije arhitektonskih politika. Možete li nam reći ko su članovi, ko imenuje članove i koje su zadaće uopće te komisije i da li ima kakve ovlasti? Si? Komisiju, nije komisija, nego je radna skupina za praćenje i implementacije arhitektonskih politika, imenovana je od strane resorne ministrice gospođe Anke Mrak-Taritaš. A u samoj radnoj skupini nalaze se ljudi iz Ministarstva kulture, Ministarstva znanosti, Ministarstva turizma, našeg ministarstva, Hrvatske komore arhitekata i Arhitektonskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu te Gospodarske komore. Znači, sve te institucije su imenovale ljude za koje su smatrale da će moći doprinijeti implementaciji ciljeva dokumenta u resoru u kom rade. Međutim, ta radna skupina neće provoditi ciljeve, ona će samo sakupljati cilj. Mislim, smisao te radne skupine je da monitoring radi svaka u svom resoru šta se napravilo. A same institucije i naravno svi ostali trebaju te ciljeve i pokrenuti i implementirati. Znači, nije do osoba koje su u... Da? A osim institucija imamo i neke organizacije koje... Pa, na primjer, Hrvatska komora arhitekata je imenovala kolegicu Rajku Bunjevac u radnu skupinu. I kroz komoru se trebaju pokriti i Udruženje hrvatskih arhitekata i sve ostale strukovne organizacije koje djeluju na terenu. Prema tome, to je smisao. Ne da samo je komora tu, nego su tu kroz komoru i svi aktivni arhitekti koji se trebaju uključivati. I ne samo arhitekti, nego treba djelovati interdisciplinarno. Znači, treba arhitekturu i arhitekte pokazati javnosti, treba se otvoriti na van i postati vidljiv. A vidljivi možemo postati kroz predavanja, kroz tekstove, kroz arhitektonske kritike, kroz međusobna sučeljavanja, okrugle stolove. A to je sve ono što treba organizirati arhitektonska zajednica. Znači, da se na neki način osvijesti javnost šta je arhitektura, šta je arhitekt, na koji način djeluje, ali ne da se mi razgovaramo međusobno, nego da razgovaramo sa zajednicom u kojem živimo. Pa da, mislim, pardon. Donesena. Mi se zahvaljujemo, imali smo konkretnih primjedbi, sugestija i one su u cijelosti usvojene. Posebno primjedba koja se ticala očuvanje slike grada, jer smo baš iznijeli primjer potencijalnog grada, podnad grada, odnosno izgradnje na Sržu, gdje je se insistiralo da se i u našu politiku unese odredba koja je na neki način i u ovim razvijenim zemljama već odavno ugrađena kao takva. Vidimo da se to unosi u zakon. Na koji način će se provjeravati ova radna skupina provođenje naše politike, posebno kroz prostorno-plansku dokumentaciju? Kolegica Rajković je govorila o očuvanju nasljeđa u smislu nove izgradnje. Nas više brine očuvanje nasljeđa u smislu neizgradnje ili nepreklapanja te naše baštine novom izgradnjom, gdje
konkretno u Zatonu, pored Dubrovnika ili u Dubrovniku ili na samom Srđu želimo graditi dom. Imamo problem neusklađenosti pojedinih ministarstva. Prijeti opasnost da se zaista i nešto novo dogodi na padinama Srđa, gdje Ministarstvo kulture a priori već daje suglasnost. Dobro, Ministarstvo prostornog uređenja se već nije imala prilike očitovati u tom smislu. Znači, molili bi zaista da se provjerava primjena ciljeva a politike koja je sada na neki način, evo, tek u primjeni ili u provjeri, nećete moći do kraja, ali koliko čujem, rezultati ili osnovni postulati a politike se unose i u prijedlog zakona o prostornom planiranju, pa je to već zakonodavni okvir kojem se posebno veselimo. Međutim, to je bilo puno tema i samo još jedno kratko pitanje, što se događa kada mi imamo obvezane urbanističko-arhitektonske natječaje, a onda se recimo amandmanom predlagača, kogod to bio, da li je to načelnik općine, da li je to gradonačelnik ili gradonačelnica nekog grada, skidaju takve odrednice na samom predstavničkom tijelu i donose se takvi dokumenti. Kako zaštititi ne struku, čak u ovom slučaju nije pitanje naše struke, nego kako zaštititi i očuvati kvalitet izgrađenog prostora za koji se u prvom redu borimo apolitikom. Mislim da su ova pitanja, dokument je izvrstan apolitike, ali sama provedba mislim da će otvarati daljna pitanja i ja bih tu molila još nešto više instrumenata koji bi nam pomogli da ove ciljeve provedemo. Evo, oprostite na upadici, ali mislim da je jako važno da čujete i nas koji provodimo ili primjenjujemo, da rečemo. Okay. Mi smo uvijek sretni kad imamo ovako živi i kontinuirani dijalog s publikom. Hoćete odgovoriti? Na tim. Mene. Što da kažem, arhitektonske politike nisu čak ni strateški dokument. To je javna politika koja teži da postane strateški dokument. Znači, sve ono što smo mi naveli kao akcije, a ovo o čemu ste vi govorili je zasigurno jedna od prioritetnih akcija koja se treba provesti, moramo računati s tim da treba vremena. Kao što smo čuli iz izlaganja kolege Joana, u Irskoj se 7 godina nije apsolutno ništa dogodilo nakon donošenja prvog dokumenta. I moramo računati s tim da za sve ovo će trebati vremena. Vremena da osvijestimo ne samo široku javnost, nego da osvijestimo i zakonodavca. Znači da se na neki način jednostavno ugradi u naše ponašanje i u naš pristup kako izradi projekata, tako i izradi zakona i kontroliranju svega toga, ono što smatramo da je pozitivno. Znači, za sve treba apsolutno vremena da bi se moglo provesti do kraja. I to je ono s čim trebamo računati. Ne možemo očekivati da ako smo donijeli u 12. mjesecu prošle godine ovaj dokument, da ćemo do 12. mjeseca ove godine i imati implementirane sve aktivnosti. Nažalost, to nije moguće i ne treba to očekivati, ali treba raditi na tome da se svaki dan poboljša jedna zera, pa sutra još jedna. I za 10 godina ćemo vjerojatno imati daleko bolje stanje i u prostoru i u svemu ostalom nego što imamo danas. Ja to gledam na taj način. Rajka, kao članica skupine, imate neke rokove, neke sad koje ste si zacrtali za ostvarenje nekih ciljeva? Da. Dakle, mi moramo napraviti prvo nekakav akcijski plan koji je već zadan u arhitektonskim politikama i onda nakon toga ćemo svake godine zapravo raditi reviziju što od toga jest napravljeno, što je poduzeto, što je u tijeku i što eventualno treba dopuniti. Dakle, i sad još jedno samo logističko pitanje koje mene ovako osobno interesira. Jučer smo čuli da za znači implementaciju javnih politika nama su potrebna dva faktora, ali su neizostavna. To je ovlasti, vlast i novac. Što mi od toga imamo? Ni jedno ni drugo. Dobro. Došlo vam je anonimno pitanje. Vezano znači za turizam i turističku ponudu.
Znači, pitanje je sljedeće. Ako je ministarstvu važna kvaliteta u turističkoj arhitekturi, da li ste razmišljali da dio sredstava koji su predviđeni za promociju, koju je također ministar Lorencin jučer spominjao, da će se raditi novi logo jer ovaj zastario i prom, da namijenite subvencioniranju provođenja arhitektonskih natječaja, na primjer, evo, pola, 50%, i tako bi se i više možda privatnih investitora odlučilo za taj postupak i za izbor arhitekata po kriteriju, znači, kvalitete i te izvrsnosti. Ja? Pa mi onoliko koliko dajemo za promociju, toliki iznos dajemo za potpore i subvencije za projekte vezane za turizam, gdje je upravo ta zaštita prostora bitan element. Oko natječaja, evo, to može biti ideja za planiranje za sljedeću godinu. Mi sad trenutno velika sredstva smo planirali za pripremu projekata za povlačenje sredstava, dakle za pripremu većih projekata turističke infrastrukture, kako bi mogli nešto povući u segmentu turizma iz EU fondova. To može biti jedna od ideja, ja ću evo prenijeti i ministru, ne bilo loše, ali ja mislim da bi bilo pametno da i svi poduzetnici doista idu na javni natječaj kako bi dobili što ljepša rješenja, da nemamo ovakve slike o kojima je kolega govorio. Samo jedno pitanje isto organizacijsko. Mislim, ovo što ste rekli, znači da nama svima kao arhitektima je jako jasno da natječaj, da je to u stvari najbolji instrument kojeg trenutno imamo za odabiranje najkvalitetnijeg rješenja. Jel? No investitorima nije uvijek tako. Investitori ne vole natječaje, ali probajte se staviti isto u njihovu poziciju. Znači, ako imate na računu, ne znam, 5 milijuna eura i hoćete ih investirati, pa i ne kocka vam se, mislim, možda... Najčešće investitori... Ja sam 20 godina u operativi radila i znam da investitori doista idu na sigurne osobe. Oni imaju svoje arhitekte. Mi ćemo imati problem ukoliko dođe do privatizacije ovih velikih naših poduzeća. Tko će nam doći? Jer smo imali negativna iskustva sa investitorima izvana koji dovode svoje arhitekte i primjenjuju arhitekturu koja nije... naša, koja narušava prostor, taj usitnjeni obalni dio. Ja, evo, jučer je ministar naglasio, pozivam vas, mi imamo 25. listopada, Dane hrvatskog turizma, gdje se okuplja oko 1500 djelatnika, svih djelatnika iz ugostiteljstva i turizma, i mi imamo jednu sesiju Hrvatska arhitektura i dizajn u turizmu. Biće prezentacija A-politika, gospođa Borka Bobovac će imati prezentaciju sa naglaskom opet na turizam. Imat ćemo pozitivne primjere, a i negativne, iz arhitekture i dizajna. Zamolili smo Tomislava Čurkovića i dogovorili za takvu jednu prezentaciju. I imat ćemo kratku prezentaciju jednog projekta Artur, Udruge arhitekata Zagreb, gdje je tema grad i regija. Tako da ako ste negdje u Zadru ili oko Zadra u tom periodu, mi bi voljeli da bude i arhitektonska struka prisutna, jer doista je dobro da arhitekturu arhitekti samo ne promatraju, nego da je stvaraju. To je za nas jako važno. I završno, evo, zamolila bih svakog od vas, ako može, možda reći ukratko što očekuje u skoroj budućnosti, znači, vezano za implementaciju, koji bi bili najveći izazovi, koji su nam rizici. Ja sam pre dva tjedna bila sa kolegom Krajcerom u Vilniusu na jednoj konferenciji gdje smo slušali o implementaciji arhitektonskih politika i problemima koji se vežu na to. Pa je bilo jedno izuzetno zanimljivo predavanje kolegice iz Belgije, francuskog govorno
područje, o načinu na koji oni funkcioniraju vezano uz arhitektonske natječaje i javnu nabavu. Ja mislim da naš cilj je podizanje, kao što je Rajka rekla, sveukupne kvalitete izgrađenog prostora, a ne točkasto da imamo izuzetno. Mislim, hrvatski arhitekti su prepoznati ne samo u Hrvatskoj, nego i u svijetu sa svojim izuzetno kvalitetnim ostvarenjima. Međutim, podignuti opću razinu kako kulture, tako i izgrađenog prostora, cilje koje ćemo postići samo ako pojednostavimo procedure. Kod nas su natječaji nešto što je uvriježeno u našoj kulturi i u našoj tradiciji. Međutim, možda su u ovom trenutku preskupi za investitore na način na koji se provode. Možda postoje i neke jednostavnije varijante provedbe arhitektonskog natječaja, o čemu smo slušali na tom kongresu, pa bi ja možda bila sklona tome da se neke procedure pojednostavljaju, ali da se bira najbolje rješenje, znači da postoji korektivni faktor, da postoji netko ko će procijeniti da li to može stajati u prostoru ili ne. Ne samo za izuzetno značajne javne sadržaje, nego za prostor kao takav. I mislim da bi to bio moj zaključak. Super, hvala. Dakle, pa ja bih se samo nastavila na ovu temu i na ono što je kolega Benfes govorio. Dakle, mi smo zaista kroz novi pravilnik o natječajima pokušali na neki način raditi distinkciju u kompliciranosti natječaja tako da se omogući provođenje natječaja ovisno o važnosti i veličini zahvata u prostoru. I ponudili smo mogućnost da se za manje zahvate u prostoru izradi jedan natječaj koji će zaista izabrati najbolje rješenje, a neće biti skup ni kompliciran za provedbu. Mi smo taj pravilnik uputili našem ministarstvu sa željom da taj pravilnik postane opći akt, znači da ga donese naše ministarstvo i kao takav on dobiva puno veću težinu, znači puno postaje važniji nego kada je on samo pravilnik naše struke. Jer moramo znati da je postojeći pravilnik o natječajima interni akt UHE i komore. Kada bi taj pravilnik postao opći akt, a sadašnjim zakonom o prostornom uređenju i gradnji zaista postoji u zakonu ugrađeno da pravilnik o natječaju donosi ministar. Nažalost, sadašnjim prijedlogom novog zakona o prostornom uređenju pravilnik o natječajima se uopće ne spominje, a dozvoljava se lokalnoj jedinici samouprave da odluči kada i na koji način će provoditi natječaj, što u svakom slučaju nije intencija niti arhitektonskih politika, niti želje da se podigne vrsnoća arhitekture oko nas. Gospođo Vesna, doćemo samo u kratko. Da, mi ćemo... Benfes će nas opet optuži za diskriminaciju. Da, mi ćemo u... On će zaključiti. Mi ćemo u izradi akcijskih naših planova koji sad predstoje uključiti struku sigurno i širu javnost. Tako da nama je od velikog interesa i kad neki investitor, bilo tko radi nešto vezano za ugostiteljstvo i turizam, bude kritička javnost izražena i da dobijemo što bolja arhitektonska rješenja i na obali i na kontinentu. Berni, što pa ti vidiš? Na kolegicu Bunjac nadovežem. Optimistički učemo u zakon, natječaj će biti obavezni, provodit će se na, kako je rekla Rajka, stupnjevano prema težini zadatka i veličini zadatka, a pesimistički neće biti natječaj. Vidjet ćemo u vrlo skorom roku. Evo, a za što imamo više šanse, nisam siguran. Ovo, sjedi pauza za kavu. Nemamo pauzu za kavu. E. Na pet minuta, ja ću... Gospod samo Vesnice, ako možete htjela, pet minuta. Da. Može. To stignemo. Inače, u pauzama mi dižemo ovaj til i pozivamo vas da pogledate izložbu koja je ovdje. Ovdje na pozornici su izloženi radovi koji su pristigli...